S obzirom da sam jedan od onih koji stalno zagovaraju željeznice i ulaganje u željeznice, za očekivati je da ću ovo podržati bez ikakve ograde. No međutim, neću. Neću iz nekoliko razloga, a navest ću ih sve. Kolega Šuker je spomenuo obrazloženje koje se ovdje navodi, između ostalog nabava nove opreme za održavanje željezničkih vozila. Neću spominjati oko otpremnina, to je svima bilo odmah jasno, iako je zamotano u celofan. Ali na odboru sam postavio pitanje zamjeniku ministra, da li to stvarno znači to, održavanje željezničke infrastrukture. Gospodin zamjenik ministra je odgovorio da, ali očito nije baš bio dobro pripremljen, pa baš nije bio siguran. Vidim, za ovu sjednicu se pripremio, pa je isto kao i ja provjerio o čem je riječ, pa je riječ o mjernim kolima, riječ je o vozilima za snjegoborbu i riječ je o ovim otpremninama. No međutim, ovo podizanje kredita, osim što je moj prethodnik rekao da je će danas sutra ponovno to zazivat koje kakve priče o kosturima iz ormara, mene ovo podsjeća na zakon spojenih posuda. Zbog čega zakon spojenih posuda? Sad unosimo ne mala sredstva u taj HŽ, u HŽ infrastrukturu. A istovremeno prodajemo dio HŽ infrastrukture, prodaje se tvrtka koja se zove Pružne građevine, i to tvrtka za koju su mediji napisali da ima ugovoreno 1 milijardu kuna poslova, a prodaje se za 250 milijuna kuna. Za one koji ne znaju, ta tvrtka se bavi upravo održavanjem željezničke infrastrukture. E sad, s obzirom da, ajmo reći, poznam sustav malo bolje, pa sam onda išao na stranicu te tvrtke Pružne građevine. Pa sam onda saznao da ni novinari baš nisu si dali previše truda, jer nije u pitanju 1 milijarda, nego potpisani ugovori za 2,4 milijarde kuna. Evo ja čitam sa njihovih službenih stranica. Znači, prodajemo tvrtku HŽ infrastruktura, dio HŽ infrastrukture, koja se bavi održavanjem željezničke infrastrukture, koja je to osnovni posao. Nju prodajemo za 250 milijuna kuna. Tvrtku koja je uspješno posluje, koja je trenutno jedna od najjačih građevinskih tvrtki u Hrvatskoj, koja bi mogla prodrt i na tržište Bosne i Hercegovine i na tržište Srbije i svih ostalih zemalja bivše Jugoslavije, pa čak i šire, s obzirom da je dole i Bugarska i Rumunjska i Albanija su tržište na koje bi se moglo. A s druge strane, ovdje podižemo taj kredit. Ja osobno ne poznam gospodina Cvitana, ako sam dobro zapamtio, jel? Ali mislim, državni odvjetnik, da. Ali mislim da bi recimo ovo bila jako zgodna priča i upravo za državno odvjetništvo, odnosno za USKOK, jer niko me neće uvjeriti da ovo neki rezonski i racionalan potez. Ali ću spomenuti još neke racionalne i rezonske poteze. Evo, kolega Benčić sjedi točno ispred mene i kad kažem četiri rijeke, njemu vjerojatno srce zaigra, jer to asocira na Karlovac. Udruga Četiri rijeke je braniteljska udruga koja je dobila posao demontaže kolosijeka. Ta udruga je izgubila taj posao vjerojatno zbog, tako sam čuo u kuloarima, zbog nekih malverzacija ili čega već. U svakom slučaju, oni su otpali iz igre. I onda se jedna nova braniteljska udruga, ne znam da li me kolega Đakić čuje, s obzirom da je riječ o braniteljskim udrugama, pojavila se nova braniteljska udruga koja se zove Kopa Bić.
Kopa Beach je registrirana dan prije potpisivanja ugovora sa HŽ Infrastrukturom za demontažu kolosijeka između Siska, odnosno Sisak predgrađa ili konkretno od Petrinje prema Karlovcu. Čista zarada je predvidljivo negdje samo na prodaji onoga materijala, znači po dužnom metru koliko je jedna šinja teška, jedna tračnica, kad se prodaje kolosječni pribor koji ide uz nju, pragove za koje ne vodimo više brigu gdje završavaju, a svojevremeno smo oko toga napravili cijelu famu, čista zarada je negdje oko 10 milijuna kuna. Imamo 1700 zaposlenih u pružnim građevinama, 1700 umjetno stvorenih. Ta tvrtka je imala negdje oko 700-800 ljudi, ako se ja dobro sjećam, i jako uspješno poslovala. Onda joj je restrukturiranje, joj je ubačene, su, dodane su je, pridodane su je tvrtke koje nisu tako dobro poslovale, da bi se nju dodatno opteretilo. A recimo ovaj ovakav posao gdje ne plaćamo nikome ništa i praktički zarađujemo, ti ljudi zarađuju za svoju plaću, e to njima ne damo. Ne, takve tvrtke treba uništiti. Po zadnjim informacijama, ne znam da li je to točno, interna revizija se bavi s tim, ali moje iskustvo, s obzirom da sam 30 godina proveo u tom sustavu, bojim se da od toga što nađe u, što utvrdi kao činjenično stanje, interna revizija neće biti baš puno. Pri tome ne sporim, ne sumnjam u kvalitetu rada ljudi koji rade u internoj reviziji, nego jednostavno oni svoje odrade i tu je kraj priče. E sad, s obzirom da udruga Kopa Beach je iz Siska i spletom okolnosti sam i ja iz Siska, po meni dostupnim informacijama riječ je o braniteljskoj udruzi čiji kompletan sastav je iz SDP-a. Da li je to neka slučajnost ili je to neka buduća, ajmo reći, Fimi Media? Doduše ne tih razmjera, ali za sad vidimo samo vrh sante leda, ko zna što je ispod toga. Spomenuo je moj prethodnik vožnju prema Vinkovcima, odnosno prema istoku. Kolege su reagirale, ja nisam htio. Jedno je sigurno, radi se na tome i ja se nadam da ćemo u nekoj skoroj budućnosti imati stvarno da pruga Zagreb-Tovarnik bude, ajmo reći, koliko toliko konkurentna, 150-160 km brzine, može biti konkurentna cesti. Ali interesantno je gradilište u Okučanima. Vjerovali ili ne, službeni jezik na gradilištu nije bio hrvatski. Ok, izvođač radova zvanično su Talijani. Ali jezik kojim se razgovaralo na gradilištu, tamo nemate onih visoko pozicioniranih, je rumunjski. Imamo toliko ljudi nezaposlenih, imamo toliko ljudi u sustavu koje tjeramo van, ali na tim takvim poslovima, ne, tu mi nemamo šanse. Naše pružne građevine nemaju šanse, ali ćemo zato koje kakve vanjske, pa ne samo vanjske, ima i sad već i domaćih, koje konkuriraju, koje su navodno konkurentne u tim poslovima, meni sumnjive. Spomenuo je također moj prethodnik, ali neki i u replikama, firme kćeri. Sve do jedne su sustavno uništene ciljano. Ja to odgovorno tvrdim. Bez obzira ko što priča o tome, uđite malo dublje u to pa ćete vidjeti da je to istina. Ali isto tako, ja tvrdim da se i u ovom trenutku sustavno uništavaju firme unutar sustava Hrvatskih željeznica.
Trakavica sa HŽ Cargom. Da li je normalno da HŽ Cargo ne može dobiti lokomotivu od HŽ Putničkog prijevoza? To smo doduše stvorili podjelom HŽ-a koji je totalno krivi, totalno krivi zakon, totalna kriva postavka i dezinformirani smo bili kad nam je rečeno da to govori direktiva EU, to uopće nije točno. Na kraju su i predstavnici ministarstva potvrdili da je došlo do greške, da to nije tako propisano. Ali sad imamo situaciju da se pojavila konkurencija tom HŽ Cargu. Pojavila se konkurencija u vidu jednog privatnika. I ta ista konkurencija može dobiti lokomotive od HŽ Putničkog prijevoza da bi se uopće licencirala. I sad pazite dubioze. HŽ, sva tri segmenta HŽ-a su u vlasništvu države. Država ne dozvoljava, odnosno skupština je ta koja se pita, između ostalog, pa i u ministarstvu se izdaje licenca. Ne dozvoljava da HŽ Cargo dobije lokomotive u najam od HŽ Putničkog, ali to isto dozvoljava privatniku. Natječaj za 450 vagona koji se sad prodaju i koji idu, ne bi čovjek vjerovao, ugovori već pripremljeni prije nego što je natječaj završen. Vjerojatno je samo taj kandidat ostao u ponudi. Ti vagoni će vjerojatno isto završiti kod istog privatnika. I sad imamo još jednu dubiozu dalje, pa onda čujemo da je od insajdera iz sustava HŽ-a ili firme kćeri Agita taj isti privatnik došao do informacije pod kojim uvjetima se prevozi recimo boksit iz Bosne za Mađarsku. Između 800 tisuća i milijun tona robe nam preuzima jedan privatnik. Sad gledam kolegu koji je isto radio svoje vremeno u sustavu HŽ-a pa znam da mu je, da jako dobro zna što to znači za HŽ, da je to otprilike nekih 12% godišnjeg tereta. I to mi, to ministar kao skupština, jer ministar je skupština tih društava, u ministarstvu se izdaju te licence i to je sve u redu. Ako negdje, u nekom resoru, postoji potreba za rad državnog odvjetništva, za rad USKOK-a, onda vjerujte mi, to je to. Svi segmenti, hoćete zračni prijevoz, hoćete željeznički prijevoz, hoćete Hrvatske ceste i autoceste i autoceste Rijeke Zagreb, u svemu, vjerujte mi, bi se našlo materijala za rad državnog odvjetništva. E sad, s obzirom da smo na tom mjestu dobili čovjeka koji stvarno obećava svojim izjavama i iskreno rečeno meni ulijeva povjerenje, ja se nadam da će barem nešto biti poduzeto po tom pitanju, pa da možemo reći da smo stvarno krenuli u ono što već navodno godinama krećemo, u borbu protiv korupcije. Hvala vam lijepo.